Dobrodošli u novi video portala Alternativa.hr. U današnjem videu donosimo vam recept za prirodni lijek protiv gljivica na nogama od samo 3 sastojka. Naravno, možete lijek koristiti i na rukama ili drugom dijelu tijela, ali se ova vrsta gljivica najčešće pojavi na stopalima, pa smo pažnju usmjerili u tom pravcu. Znamo da gljivice na stopalima mogu biti prava neugodnost. Koliko god se borili protiv njih, imamo osjećaj da ih se ne možemo riješiti. Gljivice kao da se stalno vraćaju i gubimo nadu. Ovaj tretman će ih ukloniti zauvijek i neće se ponovno pojaviti. Potrebno je da nakon što liječite gljivice održavate pravilnu higijenu stopala i da se pobrinete da imate jak imunitet. Prirodni lijek protiv gljivica. Recept. Napravite ga sami kod kuće i u kratkom roku se riješite gljivica. Već smo i prije spominjali kako je bijeli luk odličan protiv gljivica, pa ne čudi da je svoje mjesto pronašao i u ovom receptu. Da bi se riješili gljivica potrebna su tek 3 sastojka i sve ih imate kod kuće. Ako neki od sastojaka nemate, lako se može pronaći u prirodi ili kupiti u biljnoj ljekarni ili trgovini zdravom hranom. Osim bijelog luka, za pripremu lijeka trebat će vam domaći jabučni ocat i par listova žalfije. Potrebni sastojci: 100 režnjeva bijelog luka, 100 grama svježih listova žalfije, 2 šalice jabučnog octa. Priprema kupke. Kako pripremiti kupku? Stavite oguljeni i isjeckani bijeli luk zajedno sa žalfijom u veliku staklenku i natočite u nju jabučni ocat. Staklenku pokrijte čistom krpom i pustite da stoji na sobnoj temperaturi mjesec dana. Povremeno promiješate sastojke. Nakon mjesec dana možete koristiti kupku. Tretman primjenjujete tako što u veliku posudu natočite toplu vodu i 5 žlica pripremljene smjese sa bijelim lukom. Natapajte stopala 15 minuta, 2 do 3 puta tjedno. I to je to. Nakon što ste uspješno izliječili gljivičnu infekciju na stopalima, savjetujemo da obratite pozornost na njegu stopala i higijenu stopala. Ne dopustite da se gljivice opet vrate. Hvala što ste gledali video. Nadamo se da vam je pomogao u vašem problemu. Lajkajte video, podijelite ga. Pretplatite se na kanal za još ovakvih videa. Sretno!